så kan gošće i gospod, gospodice i gospod. Dozvolite mi da vam izrazim dobrodošlicu ispred kulturnog društva Emina. Selam im naše domaćine, imama naziv Fendi Topuza i gospođu Esmu Dalić, predsjednicu kulturnog društva Emina. Zatim prvi komšije, imama iz Velejne, Sead Efendiju Karišika, imama iz Trbovlja, Mustafa Efendiju Gavranovića, Gornjevakovske gore list. Maksu selam i dobrodošlica našim dragim gostima iz Gornjevakovca. A posebno glavnom imam nežem sa Gornjevakov, Enes Efendiju Meruć, gospodinu Alipima, predsjedniku Bošnjačke zajednice kulture, prepolu Gornjevakov, ministru privrede, gospodinu Sedžaru Milanoviću i načelniku općine Gornjevakov, gospodinu Sejadu Čauševiću. Iskreno mi je drago što si večera sa nama. Vjerujemo da ćete se ugodno i lijepo osjećati uz program koji su pripremili gosti iz Gornjeg Vakufa, kulturno društvo i